U studiju mi se pridružio moj prvi današnji gost, to je SDP-ov zastupnik Peđa Grbin. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav cijenjenim gledateljicama i gledateljima N1 televizija. Da vas pitam kratko vezano za ove nove napetosti između Hrvatske i Srbije. Kako vama zvuči ova izjava srbijanske premijerke? Meni je nevjerojatno da si osoba koja je na čelu države u kojoj se rehabilitira Draža Mihajlović uzima za pravo bilo kome dijeliti lekcije i mislim da je to apsolutno sve što treba reći o njenom istupu. Kako gledate način na koji se hrvatska politika ponaša prema i odgovara na poruke koje dolaze s druge strane? Pa tužno je što mi se čini da poruke koje dolaze iz Srbije i dobar dio odgovora koji im ide natrag iz Hrvatske su usmjereni više na određeno skupljanje unutarnje političkih poena, pogotovo ako govorimo o Vučiću i Vulinu, a tu ne zaostaju pretjerano gospođa Grabar-Kitarović i premijer Plenković, su dakle usmjereni na skupljanje unutarnje političkih poena, a puno manje na rješavanje određenih odnosa između Hrvatske i Srbije koji bi trebali biti riješeni. Ako se vratimo u povijest i ako pogledamo kako su svojedobno djelovali pravi državnici poput Konrada Adenauera ili gospodina de Gaulle, to bi nam trebao biti uzor, a ne ovo što se događa danas u Hrvatskoj i Srbiji. Može li Hrvatska, odnosno bi li trebala razmišljati u smjeru da iskoristi svoje presjedanje samom Europskom unijom pa da postavi ili barem uputi se u nekakav smjer što se tiče Srbije koja isto tako želi pristupiti Europskoj uniji, a Hrvatska se zalaže za proširenje? Predsjedanje Europskom unijom treba biti usmjereno prije svega na ono što su unutarnji problemi, a ima ih unutar Europske unije. Dakle, Hrvatska preuzima na 6 mjeseci predsjedanje Vijećem Europske unije i dobiva priliku zadati određeni smjer, ton, boju Europske unije za tih 6 mjeseci. Tih 6 mjeseci bi trebalo biti dakle koncentrirano na Europu. Međutim, to ne znači da se ne bi trebalo iskoristiti i to vrijeme za prezentiranje određenih nacionalnih prioriteta kako u Europskoj uniji, tako i u odnosu na proširenje. Ja sam jedan od velikih proponenta proširenja Europske unije. Smatram da je to dobro za Europu, a i dobro za one države koje žele postati članicama europske obitelji. Ali isto kao što su uvjeti postavljeni Hrvatskoj, prije toga Rumunjskoj, Bugarskoj, pa još prije toga Mađarskoj, Sloveniji i tako dalje, da ne nabrajam, tako uvjeti moraju biti postavljeni i državama koje žele ući u Europsku uniju u budućnosti. Prije svega to je poštivanje europskih vrijednosti, to je poštivanje vrijednosti poštovanja ljudskih prava, to je poštivanje vrijednosti moderne demokracije i svega onoga što se u Srbiji, nažalost, ne poštuje. Ljudska prava nisu na velikoj razini, sloboda medija je najblaže rečeno smiješna. Ako izostavimo 2 ili 3 medija koji još uvijek koliko toliko operiraju slobodno, sve ostalo je pod paskom Vučića. Vidimo te naslovnice koje se tamo događaju, koje su usmjerene blaćenju i susjeda i Europe i pojedinaca u tim državama, a sve dirigirano iz sjedišta određenih političkih stranaka. To naprosto u ovom trenutku nije država koja ispunjava temeljne kriterije za ulazak u Europsku uniju. A kako oni to pokušavaju prikriti? Upravo na ovaj način, eskalacijom sukoba sa susjedima kako bi se prikazali kao žrtve. Hrvatska u toj igri ne bi trebala sudjelovati, trebala bi ignorirati i trebala bi pokazati ono što je stvarno bitno, a to je da se u Srbiji ne poštuju temeljne vrijednosti. Kako mi na to reagiramo? Mi na to reagiramo bukom i griješimo. Naša vanjska politika griješi. Meni se čini isto tako da se naša vanjska politika, barem kada su odnosi sa Srbijom u pitanju, sjetimo se samo gostovanja gospodina Vučića koji je primljen na onoj razini kod gospođe Grabar-Kitarović. Mi se u jednom trenutku dodvoravamo, a u drugom trenutku bi lupali šakom o stol i to naprosto ne ide. A stvarnih rezultata svih tih odnosa unazad 3-4 godine od kada gospođa Grabar-Kitarović i gospodin Plenković zajedno kokreiraju vanjsku politiku, nema. Onaj tko, ukoliko bude izabran, bi trebao također sukreirati vanjsku politiku je gospodin Zoran Milanović, naravno ukoliko postane predsjednik. Kako gledate na tijek njegove kampanje?
Pa ja sam zadovoljan porukama koje Zoran Milanović šalje. Zadovoljan sam njegovim zalaganjem, ispričavam se, za modernu, građansku, demokratsku Hrvatsku. Zadovoljan sam njegovim zalaganjem za jedan puno odlučniji i samostalniji nastup kada govorimo o hrvatskoj vanjskoj politici i zadovoljan sam njegovim zastupanjem europskih vrijednosti koje je pokazao gotovo u svakom nastupu do sada. Vjerujem da će to prepoznati i građani Hrvatske i moram reći, pogotovo evo i nakon njegovog jučerašnjeg gostovanja, da se za rezultat ovih izbora ne bojim previše. Mislite da će postati predsjednik? Vjerujem u to i vjerujem da će nakon što postane predsjednik biti dobar predsjednik i nakon ovih 5 godina sramote da ćemo napokon dobiti nekoga koji svoj posao radi odgovorno, koji svoj posao radi u skladu sa Ustavom i koga se ne trebamo sramiti. Dobro, vezano za jučerašnje gostovanje, nije htio otkriti za koga je radio između ove pauze javne dužnosti i pretendenta, naravno, na Pantovčak. Mislite li da čovjek koji je bio toliko dugo na javnim dužnostima i tko želi postati predsjednik države ima pa na jedan način slobodan prostor da skriva za koga je radio u periodu kada je radio privatno? Bio bih sretan da je dao više podataka o tome, međutim od tamo negdje kraja 2016. godine gospodin Milanović nije bio državni dužnosnik. Nakon što je osnovao i počeo voditi svoje trgovačko društvo, postupao je kao što bi postupao i svaki drugi građanin i vjerujem da je ugovore koje je tada sklapao i pod određenim pravilima koja diktiraju takav način poslovanja koji uključuju i tajnost. A vi sada zbog činjenice da ste se kandidirali ne možete baš pobjeći od nekih ugovora koje ste sklapali. Kažem još jednom, volio bih da je podataka više, ali ponovit ću još jednom. Kada se sklapaju konzultantski ugovori, isto kao da vi mene pitate koga sam sve zastupao prije 2012. godine kada sam ušao u Hrvatski sabor. Ja vam to naprosto ne smijem reći. Da vam ali govorim kako sam... Ali vi se ne natječete za poziciju šefa države? Natjecao sam se za poziciju saborskog zastupnika i od mene se zahtijeva transparentnost. Međutim, za period prije 2012. godine, odnosno 12. mjesec 2011. godine, mene vezuje odvjetnička tajna. Ja ne smijem govoriti koga sam zastupao, ne smijem govoriti što sam radio, time bih kršio privatnost svojih klijenata, ali isto tako bih i kršio zakon koji me obvezuje na šutnju u odnosu na ono što sam radio. Da, ukoliko je to razlog neiznošenja podataka Zorana Milanović. Ne možemo znati koji je razlog, zar ne? Dakle, ako želite konkretan odgovor zbog čega Zoran Milanović nije iznio podatke o svojim klijentima, to je nešto što ćete morati pitati njega. Ja vam mogu dati samo usporedbu sa sobom, koji sam danas isto javna ličnost i koji danas u svom radu moram pokazivati potpunu transparentnost. Ali za ono što se dogodilo prije 2012. godine, dok sam kao odvjetnik zastupao određene klijente, ja to naprosto ne smijem govoriti. A ako se i dogodi nešto, imamo povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa i sam sam se našao u jednom postupku pred tim povjerenstvom, dostavio sam sve podatke koje je povjerenstvo od mene tražilo i utvrdili su da nisam u sukobu interesa. Zato imamo nezavisne institucije poput povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa da bi otklonile svaku možebitnu sumnju u nekakvu nezakonitu, nepravičnu ili bilo kakvu djelatnost političara koja ne bi trebala postojati i zato moramo inzistirati na jačanju uloge povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, a ne kao što sada rade Plenković i njegovi poslušnici, podmeću tom povjerenstvu klipove pod noge svakoga dana i pokušavaju ga eutanazirati, ako ne i ugasiti. Kako vi gledate na izjavu premijera Plenkovića vezano za slučaj Helsinki? Citiram, cijela ova priča o putu u Finsku je konstrukcija, cilj je da se pričini političko-medijska šteta meni i drugim dužnosnicima protiv kojih je postupak otvoren. Tko bi to stavio za konstrukcije? Gospodin Plenković često propagira nekakve europske vrijednosti, sebe pokušava prikazati kao velikog europejca, kao nekoga koji je zanat ispekao u Parizu, u Briselu i da smo svi mi nekoliko stepenica iza njega i da bi trebali biti sretni što je on prihvatio i učinio nam čast da bude na čelu države. A sve to nije tako. Gospodin Plenković mora biti svjestan da je Hrvatska članica Europske unije, da je sama
a nešto i pod pritiskom u postupku pristupanja Europskoj uniji uredila svoj sustav, između ostalog i sukoba interesa, i da kao i svaki drugi državni dužnosnik i on mora dostavljati podatke i odgovarati na upite. Nažalost, gospodin Plenković čini potpuno suprotno. U jednom postupku koji se protiv njega vodi, izmišlja lažne razloge za izuzeće, a onda sabotira djelovanje Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa. U drugome, prvo ne dostavi podatke koji se od njega traže, a koje je vrlo jednostavno bilo dostaviti, a nakon toga, kada se otvori postupak zato što nije dostavljao podatke, govori o nekakvoj uroti protiv njega. Ja neću sada biti kao gospodin Jandroković pa mu citirati pjesmu Vojka V, ali sve mi se čini da je ta pjesma najbolji odgovor na njegovo postupanje. Dotaknimo se malo ostavštine gospodina bivšeg ministra Lovre Kuščevića. Novi zakon o sprječavanju sukoba interesa, sjećate se, bilo puno, točno, trebao biti dio antikorupcijske strategije vlade. Nije li u svjetlu afera smijenjenih ministara, a osobito Lovre Kuščevića, to pomalo apsurd? Pa gledajte, ja sada kada spominjete taj zakon o sprječavanju sukoba interesa koje je trebalo raditi Kuščevićevo ministarstvo, ja ne znam da li bih se smio ili plakao kada pratim šta se sve tu događalo. Dakle, da li se sjećate koja je osoba u Kuščevićevom ministarstvu bila zadužena za izradu tog zakona? Gospođa Rimac. Dakle, gospođa Rimac, protiv koje on, mislim, kninska gradonačelnica. Gospođa koja je hodajuće oličenje sukoba interesa. Dakle, ta politička pojava gospođe Rimac je u stvari od prvog dana u svakoj radnji bila uključena u sukob interesa. A koji ministar je na čelu toga? Pa čovjek gdje vi idete po zakonu, idete od članka do članka, pa taj čovjek je prekršio skoro svaki članak zakona o sprječavanju sukoba interesa, ali Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa se njime neće baviti, zato što nije kršio samo zakon o sprječavanju sukoba interesa, već je kršio i kazneni zakon, pa je on u domeni rada Državnog odvjetništva Republike Hrvatske. Dakle, to dvoje ljudi su trebali biti jamac da će Hrvatska dobiti kvalitetne antikoruptivne mjere u vidu zakona o sprječavanju sukoba interesa. Neće. I sada kada je gospodin Kuščević otišao, iz svega onoga što čujemo, što se pušta u medije, vidimo da se do kraja mandata ove vlade, a do kraja mandata je ostalo godinu i mjesec, godinu i dva mjeseca, uopće ne namjeravaju baviti nečim tako trivijalnim kao što je sukob interesa ili borba protiv korupcije, jer je očito, barem iz njihovog kuta gledanja, u Hrvatskoj sve savršeno, ali nije. Zato ćemo se mi iz oporbe baviti propisima koji se odnose na sprječavanje sukoba interesa, bez obzira što smo potpuno svjesni da vladajući ništa od onoga što ćemo predložiti neće prihvatiti, ćemo nastaviti predlagati mjere. Jedna od mjera koju smo predložili je izmjena zakona o sprječavanju sukoba interesa, koja bi trebala urediti način kako se postupa u slučaju kada se zatraži izuzeće članova Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, kako se ovaj cirkus kakav imamo sa Plenkovićem, kakav imamo sa Dalićkom, nisam siguran da li je i Marić tražio izuzeće, pa možda ćemo i s Marićem imati takav postupak, ne bi ponovio. Istovremeno, pratimo, imamo probleme sa objavom imovinskih kartica sudaca. Vlada ne poduzima ništa, pravi se kao da se to ne događa. Kao član Državnog odvjetničkog vijeća odgovorno mogu reći da odvjetnička, odnosno državno odvjetnička profesija nije pravila takav problem. Očito tu problem dolazi iz sudstva jer ne žele da se za određene pojedince zna kakva je njihova imovina i u kakvom je nesrazmjeru sa njihovim primanjima. Ali to ne bi trebalo niti čuditi. Jer ko je na čelu sudačke organizacije? Gospodin Sesa. A kada smo birali gospodina Sesu prije 2 godine, što je bila najveća zapreka njegovom izboru? Podaci u njegovoj imovinskoj kartici. Sjetit ćete se kako na kraju nisu iz Ministarstva pravosuđa htjeli dostaviti sve podatke i zatajili su imovinu gospodina Sese, koja je bila sporna zbog nekakvih nekretnina, stanova koje je mijenjao, kupovao i tako dalje. Dakle, gdje god zagrebete u ovoj državi, imate problema sa korupcijom, sa sukobom interesa i tako dalje, a vladajući ne rade ništa. Prave se da je to nebitno, a Hrvatska na svim indeksima borbe protiv korupcije pada i onda se čudimo zašto strani investitori zaobilaze Hrvatsku i odlaze u druge zemlje u kojima je situacija puno bolja.
Vratimo se trenutak na gospodina Lovru Kuščevića. On je pričao o depolitizaciji, sjećate se, sustava. Novi zakon o sustavu državne uprave stupio na snagu 18.7. Ukinuti su pomoćnici ministara. Zašto vam ovo govorim? Zato što bi se trebali javnim natječajem birati ravnatelji uprava. Oni bi imali veće plaće, dakle veća primanja. Pitanje je kako bi onda izgledalo hipotetsko. Prvo, što mislite o toj takvoj ideji i uopće što mislite o depolitizaciji sustava na taj način? A drugo, kako bi izgledalo hipotetsko, recimo, smjenjivanje nekog ravnatelja uprave koji je izabran natječajem, koji primjerice ne radi dobro svoj posao? Dakle, ja se ispričavam, nekako ovdje se nije, možete isključiti, imam nekakav zvuk u slušalici. Evo, samo izvaditi. Ispričavam se. Dakle, gospodin Kuščević predlaže nešto što je HDZ već radio, čini mi se, za vrijeme Ive Sanadera. A kako će to izgledati? Više manje većina, ako ne i svi sadašnji pomoćnici ministara, postaće ravnatelji, odnosno postaće ovi rukovodeći državni službenici. Njihovo smjenjivanje nije ono što je u cijeloj ovoj priči bitno. Puno je bitnije njihovo imenovanje. Mi znamo da je u Hrvatskoj, pogotovo kada je HDZ na vlasti, javni natječaj u stvari samo krinka za zapošljavanje podobnih i onih koji su njihovi. I to će se dogoditi i sada. I to je upravo ovo što je gospodin Kuščević planirao. S jedne strane imamo čovjeka koji je kriminalac. Nek me tuži zbog toga. On je kriminalac. Na čelu je ministarstva uprave i onda predlaže po svojem ukusu uređivanje državne uprave kako bi u njega natrpao vjerovatno iste ili slične onima koji su krivotvorili. Kako sa takvom sigurnošću možete reći da je kriminal? Zato što sam imao prilike pročitati i izvršiti uvid u sve one dokumente koji su... Dobro ste sami spomenuli da je to utužio. Nek me tuži. Zato što sam imao prilike pročitati dokumente koji su objavljeni, imao sam prilike pročitati i zahtjev državnog odvjetništva koji je došao u Hrvatski sabor za za skidanje imuniteta. Sve ono što je tamo objavljeno itekako ukazuje na jedno kriminalno ponašanje. U krajnjoj liniji, isto kao što je svojedobno moj kolega Jovanović rekao za HDZ da je kriminalna organizacija, ja uz tu njegovu izjavu stojim 100%, a za gospodina Kuščevića je to jasno kao dan. Svaki njegov potez, svaki njegov korak. Dakle, vi ne čekate da bi donijeli svoj zaključak da... Kako se popularno kaže, institucije odrade svoj posao. Ja ne znam da li će on biti osuđen u konačnici. Iz svega onoga što sam vidio, vjerujem da hoće. Ali to što netko nije osuđen, ne znači nužno da za njega ja ne mogu imati uvjerenje da je kriminalac. Možda će se on na sudu izvući. Nadam se da neće, ponovit ću još jednom. Nadam se da neće. Ali sve ono što je radio, što je itekako dokumentirano, što je itekako objavljeno, što je itekako vidljivo, ukazuje da se naprosto radi o jednom kriminalcu. Dobro, vratimo se na depolitizaciju. To me zanima i u smislu kako vi gledate na moguću depolitizaciju sustava. Depolitizacija je na papiru. Samo da vas pitam, kako je moguće depolitizirati jedan sustav gdje HDZ, vi kažete, oni postavljaju svoje ljude i sve ostalo i ne poštuju javni natječaj na način na koji bi to trebalo. Oni su naprosto puno više na vlasti od SDP-a. Imaju i SDP svojih epizoda, ajmo to tako reći, samo što je naprosto manje na vlasti. Dobro. Kako depolitizirati sustav? A sad ću vam postaviti jedno protupitanje. Da li je poštenije imati na čelu jednog resora pomoćnika ministra za kojeg otvoreno i javno kažeš da je imenovan od strane Vlade Republike Hrvatske, da je imenovan od strane jedne političke opcije i kada građani izaberu nekog drugog na izborima da preuzme vlast, taj ga može razriješiti istog trenutka. Zato je bilo moje pitanje, ja vas pitam, sjećate se. Da li je to poštenije? Ja mislim da je. Jer ovo što oni rade, i to je ono što želim vama, ne, jer vidim da u potpunosti razumijete, ali vašim gledateljima pojasniti. To se samo na papiru zove depolitizacija. A u stvari je to puna politizacija. Zato što, kao što su već jednom napravili, politički imenovane pomoćnike ministra, sada će pretvoriti u državne službenike koji će biti imenovani na fiktivnim natječajima na koje se u velikoj mjeri neće javiti skoro niko. Za dio će se sigurno javiti
par građana koji po svojem obrazovanju, po svojem znanju zaslužuju ta mjesta, ali neće moći proći. Čini mi se da imamo takvu situaciju u Nacionalnom parku Krka, gdje je čak i sud rekao da je imenovanje provedeno protivno zakonu. I šta onda napravi ministarstvo, šta napravi HDZ-ov ministar? Osobu za koju je sud rekao da je nezakonito imenovana postavi za VD-a. I pitaj Boga koliko će to postavljanje za VD-a još i trajati. I vjerovatno će tako biti svugdje drugdje. Gdje sud ukine, oni će postaviti VD-a koji će njima odgovarati. Da, pa moje pitanje prvo išlo u tom smjeru, sjećate se, kad je već netko, jel, s politikom tko dolazi, s politikom je odlazi, to je najpoštenije. Sviđalo se to nekom ili ne. Ali mora međutim, se točno ovdje znati, je nešto drugo. Mora se točno znati koje su pozicije koje dolaze s politikom i koje s politikom odlaze. To su stvari koje moraju biti jasne i transparentne. Nekoliko puta je Hrvatska pokušala donijeti takve propise o primopredaji vlasti i tako dalje, koji bi primjerice uključivali i što se smije dogoditi između izbora, što se smije dogoditi nakon što je vlada podnijela ostavku i tako dalje. 2016. godine, kada je Oreškovićevoj vladi izglasano nepovjerenje u Hrvatskom saboru, pa smo nakon toga donijeli odluku o raspuštanju Hrvatskog sabora pa raspisivanju izbora, Oreškovićeva vlada je donijela čitav niz uredbi sa zakonskom snagom, od kojih su neke proizvodile pravne učinke još dugo vremena nakon toga. Ja sam se obratio Ustavnom sudu Republike Hrvatske sa zahtjevom za ocjenu ustavnosti jedne od tih odluka koja se odnosila na mjesto ravnatelja Hrvatske radiotelevizije. Dakle, donijeli su uredbu kojom su promijenili zakon o Hrvatskoj radioteleviziji i to vlada koje je parlament izglasao nepovjerenje, vlada koja je tehnička i zbog same činjenice da je Sabor raspušten i tako dalje. Ustavni sud do dana današnjeg nije odlučio o tome i postavio jasne ograde što tehnička vlada smije, a što ne smije raditi. Pa kao što nemamo jasne ograde što tehnička vlada smije, a što tehnička vlada ne smije raditi, tako nemamo niti jasne ograde to gdje politika smije posezati u javnu upravu. Javna uprava bi trebala biti profesionalna. Javna uprava bi trebala biti servis građana, a ne servis vlasti. Međutim, mi smo od toga miljama daleko. Da li da vas uopće pitam, vidite li kakvu reformu javne uprave? Nemojte. Dobro. Nemojte. Idemo dalje. Uskoro vam ističe kazna zbog suprotstavljanja šefu stranke, evo ja bih to tako rekla. Slijedi li vaša pojačana aktivnost dolaskom jeseni? Pa gledajte, ja se trudim... Jesam nešto pogrešno rekla? Ne, niste rekli. Inače, kazna mi ističe u 7. mjesecu sljedeće godine. Sve što bi se moglo dogoditi prije toga ne ovisi o meni, ovisi o drugima. Ali ne zamaram se time previše. Dobro, postoje naznake da bi mogla isti. Moja odgovornost proizlazi prije svega prema biračima, prema onim ljudima koji su i listi na koji sam bio kandidat, dakle SDP-a i naših koalicijskih partnera, ali i meni osobno kao kandidatu na toj listi iskazali povjerenje i dali mi da ih zastupam u Hrvatskom saboru. Ja se nadam da sam povjerenje koje sam dobio od birača ispunio. Vjerujem da sam kao zastupnik u Hrvatskom saboru aktivan, a da li ću biti još aktivniji od ovog što sam sada, to je pitanje na koje vam ne mogu odgovoriti, jer vjerujem da sam već i sada nažalost aktivniji od velike većine svojih kolega. Što u ovom slučaju ne govori toliko o meni koliko o mnogim drugima. Ali dobro, pustimo to. Inicijativa za smjenu ministra Kujundžića je i dalje tu. Da. Niste promijenili mišljenje. A kako da promijenim mišljenje? Što se dogodilo od trenutka kad smo podnijeli zahtjev za opozivom gospodina Kujundžića da bi me nagnalo da kažem da je taj čovjek u redu i da bi taj čovjek trebao ostati ministar? A znate šta se dogodilo? Dogodilo se to da je otišao na sastanak sa sindikatima, da je dogovorio povećanje plaće sa sindikatima i da se nakon toga vratio na vladu i dobio onako narodski rečeno po tamburi zbog Grbin, toga, jer očito to nije prethodno. Dugo ste u politici. Mislite li da bi ministar, mislim ovo da se razumijemo, su čista nagađanja jer ja nemam tu informaciju, ali mislite li da bi ministar otišao, dogovorio nešto, parafirao nešto? Ma teško. Bez dogovora teško. Sa premijerom? Ma teško. Premijerom. Realno gledano teško. Šta se ovdje događa? S jedne strane imamo čitav niz javnih službi koje u Hrvatskoj iz objektivnih razloga ne mogu ispunjavati svoju zadaću.
Zdravstvo kao javna služba je jedno od njih. U hrvatskom zdravstvu zaposlen je čitav niz vrhunskih profesionalaca koji u bilo kojem trenutku mogu otići bilo gdje u svijetu i zaposliti se tamo. Međutim, oni to ne čine. Neki to ne čine zbog osjećaja dužnosti, neki to ne čine zato što se ne žele seliti. Biću zločest, možda neki to čine iz čistog mazohizma, jer ne vidim druge razloge za ostanak i rad u bolnici gdje, kao što se dogodilo prije par mjeseci u Puli, pri kraju mjeseca ne možete vršiti operacije jer nemate dovoljno materijala za te operacije. Čini mi se da je čak u jednom trenutku nestalo anestetika. Vi radite u takvim uvjetima. Osiguravate građanima zdravstvenu zaštitu koja je veća od zdravstvene zaštite kada ju stavite u omjer sa novcem koji se izdvaja za nju. Dakle, mi unatoč svemu tome još uvijek koliko toliko dobro kotiramo na ljestvicama kvalitete zdravstvenog sustava i onda zatražite da vam se poveća plaća, na to imate puno pravo, i onda vam to prvo prihvate, a onda tjedan dana kasnije odbiju. I kako bi se vi kao zaposleni u tom sustavu osjećali? Dakle, to što je napravljeno ovog ljeta, prvo sa prihvaćanjem, a onda odbijanjem zahtjeva sindikata za povećanje plaće, to je ispod svake razine. Mislite li da je to prihvaćanje pa odbijanje odgovornost ministra? To je prije svega, bili ste se kladili na to? To je prije svega odgovornost ministra jer je on to napravio. Dakle, prije svega je njegova odgovornost. Međutim, i odgovornost je vlada. Jer ako vlada nije stajala iza tog njegovog poteza, onda je premijer ministra morao smijeniti. Jer ako ti kao ministar bez suglasnosti vlade i premijera odeš i prihvatiš povećanje, odnosno prihvatiš obvezu za proračun Republike Hrvatske, onda si napravio nešto što apsolutno ne smiješ. I to je razlog za smjenu. Međutim, premijer to nije napravio. Premijer je Kujundžića ostavio i znači on je u stvari prihvatio njegovo ponašanje. Sve da to i prethodno nije bilo dogovoreno. Plenkovićevo ponašanje post festum je u stvari odobravanje aktivnosti ministra, odnosno prihvaćanje politike da ti kao vlada jedan dan kažeš da, a drugi dan kažeš ne na isto pitanje, bez ikakvog razloga, bez da su se bilo kakve okolnosti promijenile. Jel ministar sam trebao podnijeti ostavku kad smo kod ostavke? Ministar kojem se mislim, ne odobri, baš vezano za ovu temu. Ministar da. Kojem se ne odobri nešto tako važno kao što je povećanje plaća u njegovom sektoru, koje on prethodno prihvatio i potpisao, bi, ako ima minimum osobnog integriteta, trebao zahvaliti na takvoj poziciji. Mi imamo prilike danas gledati što se događa u Velikoj Britaniji. U Velikoj Britaniji je čak i brat premijera podnio ostavku jer se nije slagao sa politikom vlade i nije htio biti dio toga. Dakle, ako ono što radi vlada nije ono što ti podržavaš, pa ti, ako imaš zrno integriteta, nećeš ostati dio tima. Međutim, očito je u slučaju gospodina Kujundžića želja za funkcijom ministra toliko jaka da je se on grčevito drži. A zašto ga Plenković zadržava na toj poziciji? Zašto izvodi sve ove vratolomije da spriječi, odnosno odgodi raspravu o njegovom povjerenju i zašto tu jednu hodajuću štetu za hrvatski zdravstveni sustav ne makne, ja to naprosto ne mogu shvatiti. Zadnje pitanje za vas, gospodine Grbin, tiče se vaše Istre. Uljanik grupa, agonija se nastavlja, to smo vidjeli protekli tjedan. Evo, danas mi postavljate pitanja na koja jednostavno ne znam što bih odgovorio, a da ne zađem u psovke, da ne zađem u nešto što definitivno nije za televizijski program. Dakle, mnogima sam se čuo i iz politike i prijateljima koji su na ovaj ili onaj način naslonjeni na taj Uljanik i čekali smo šta će se dogoditi u petak. I svi smo vjerovali da postoje samo dvije opcije. Vjerovali smo da postoji opcija gdje vlada kao najveći vjerovnik dolazi i kaže gotovo je, gasimo, rasprodajemo, idemo u nešto drugo. Ili opcija, ok, smjernice za izradu plana koje nam je predstavio stečajni upravitelj su prihvatljive, staćemo iza Uljanika, staćemo iza Pule, pokušat ćemo spasiti radna mjesta, pokušat ćemo spasiti barem dio onoga što je država platila kroz jamstva, ajmo probati nešto dobro napraviti. Međutim, oni nisu izabrali ni opciju A, ni opciju B, nego su na opće iznenađenje došli sa opcijom C i zatražili su razrješenje stečajnog upravitelja. I sada će netko doći novi
ko nema pojma što se u tom uljaniku događa. Treba će mu nekoliko mjeseci da pohvata sve konce, a šanse za stvaranje nekakvog stečajnog plana koji bi se mogao realizirati su svakim danom sve manje i manje. Međutim, država je nešto slično napravila prošle godine taman u ovo vrijeme. U listopadu je bila skupština društva Uljanik, gdje vlada, iako je najveći pojedinačni dioničar u Uljaniku, niti je predložila svojeg člana nadzornog odbora, niti je podržala članove nadzornog odbora koje su predložili drugi, pa je nadzorni odbor morao imenovati sud. Izgubilo se mjesec dana u ključnim trenucima za restrukturiranje Uljanika. I sad ljudi u Puli gledaju što se događa i uspoređuju pristup koji vlada ima u slučaju 3. maja i uspoređuju pristup koji vlada ima u slučaju Fortenova grupe, odnosno bivšeg Agrokora, gdje je ministar Horvat prošlog tjedna izjavljio da će se opet intervenirati ako bude bilo potrebe, i pitaju se zbog čega smo mi građani ne drugog, nego 3. reda. Ovim mi ne govorimo o tome da su se u Uljaniku događale nepodopštine, da se u Uljaniku događao i kriminal, ako hoćete, u razdoblju prije toga. Mi govorimo o ponašanju Vlade Republike Hrvatske nakon što je situacija pukla. Nakon što se zadnje 2 godine pokušavamo dogovoriti hoćemo li Uljanik spašavati ili ćemo ga pustiti da propadne. A mi se 2 godine nismo uspjeli dogovoriti oko toga. I to je najveći krimen ove vlade kada govorite o Uljaniku, a više od ovog naprosto ne znam što bih vam rekao. Da sam ja bio na mjestu ministra, ja bih dao sve od sebe da stečajni plan, odnosno preustroj, uspije i da se pokušaju spasiti, ponovit ću još jednom, radna mjesta s jedne strane, a s druge strane sav onaj silan novac koji je država dala u vidu jamstva. Međutim, oni su izabrali nečinjenje i oni su pustili da sve to polagano propada i bojim se da svaka radnja Vlada Republike Hrvatske u zadnjih 2 godine kada Uljanik u pitanju ide ka uništavanju brodogradilišta, a kada znamo da su mnogi bacili oko na vrijedne nekretnine i na poziciju uz samo more, onda bi i ovdje mogli samo nagađati da li je još neki interes tu u pozadini. Gospodine Grbin, hvala vam na gostovanju. Hvala na pozivu.